Istre, Hrvatskog primorja, Kvarnerskih otoka, Sjeverno-dalmatinskih otoka, Ravnih kotara. To je područje na kojem žive zapravo i planinskog zaleđa tri ključna naroda koja su u međusobnoj interakciji kroz čitavu prapovijest do antičkih osvajanja početkom naše ere. To su u Istri Histri, to su na području od ušća Raše do ušća Krke u Jadransko more, znači uključujući područje današnjeg šibenskog zaleđa. To je područje naroda Liburna koje oni gospodare čitavim ovim područjem akvatorija Kvarnerskih otoka i srednjodalmatinskih otoka, bolje rečeno sjeverno-dalmatinskih otoka, i u zaleđu su je narod Japoda. Antički izvori samo u prvoj fazi osvajanja ovih krajeva taj prostor nazivaju Ilirikom. Zašto Ilirikom? Zato što grčki svijet koji postupno ulazi preko Otranta u Jadransko more, tamo negdje u 5. 4. stoljeću prije Krista, Grci su, kao što znate, bili pismeni narod koji je puno pisao, imamo puno literarnih izvora od njih, je zapisivao sve nazive mjesta, luke, kako su putovali prema sjeveru, tako su zapisivali i bilježili. I zapravo pravi Iliri, oni Iliri kojima je to matično područje, to je područje južnog Jadrana. To je područje današnje južnog Dubrovačkog primorja, Crnogorskog primorja i dijela obale sjeverne, današnje sjeverne Albanije. To bi na neki način mogli reći da je to južna Dalmacija. Njihov glavni grad je bio Risan u Boki Kotorskoj, antički Rizon, svi znate za Agrona, Teutu i tako dalje, i njihove nesretne događaje koje su imali sa Rimljanima i koji su na koncu vrlo rano potpali pod rimsku vlast iz razloga što su Rimljani nisu mogli dopustiti da se vrši piraterija po Jadranskom obalu, da se nesmetano pljačkaju i otimaju brodovi, i oni su na neki način već vrlo rano očistili Jadran od te piraterije. E sad dolazimo do našeg područja, do područja Liburna, koji su isto povremeno u svojoj povijesti, ranoj toj povijesti, bili optuživani da su pirati i da pljačkaju brodove. Međutim, to je bila njihova ekonomija. Oni su smatrali da je more, kao što je mi smatramo danas da je ovaj naš dio obale Jadrana, to je Hrvatsko more. I mi imamo pravo ovdje gospodariti kako hoćemo. Tako je isto Teuta odgovorila rimskom izaslanstvu kada je došlo do nje, kad su se želili da ona mora, rekli su je da mora prestati sa pljačkanjem i otimanjem brodova, onda je ona rekla da je to njezino vjekovno pravo i da ona ne može svojim podanicima to narediti, jer to je njihovo običajno pravo, jer oni gospodare svojim morem. Kad su Rimljani senatori koji su bili u izaslanstvu se pobunili, rekli da je to nečuveno, da to nema veze sa rimskim pravom, opet smo u onom sukobu pravo i pravda, onda ona napravila jedan možda nagao i glup potez, nediplomatski, i dala ih obojicu ubiti. Nakon toga, naravno, osjedila je odmazda, vojska, i krenula je priča kako je pričala, kako je počela. Znači, mi ćemo danas malo pokazati stvari kakve su kod nas u ovom našem najbližem okruženju. Naravno, prije Liburna, Japoda, Histra, na našem području živjeli su neki drugi narodi kojima ne znamo ime. Jednostavno nije zapisano, ne znamo, pa to nazivamo različitim kulturama, kulturnim skupinama koje se nazivaju po određenom geografskom prostoru, i naravno tragova tih naroda ima na našem području, govorim o hrvatskom, sjevernom hrvatskom primorju i Kvarneru, negdje tamo od približno, znači to neko kontinuirano naseljavanje teče u većim ljudskim skupinama i zajednicama negdje od 6. 5. tisućljeća prije Krista, pa ide prema nama. Znači, to je razdoblje mlađeg neolitika ili mlađeg kamenog doba, pa zatim bakrenog doba, brončanog doba i onda na kraju željeznog doba do Rima. U tom rasponu, naravno, ti ljudi su, recimo, predmeti u vitrini zbirke Desetinec u Vrbniku, gdje imate prikupljene litičke artefakte, odnosno kremene rukotvorine, oštrice, šiljke, različite tipove kameni, sjekirica, sjekira, amuleta, načinjenih od tvrdih materijala, od tvrdih vrsta kamena,
koji su se koristili na našem području, kažem, u tom nekom četvrtom, trećem tisućljeću prije Krista. A ono što viri dolje ispod, u donjoj etaži te iste vitrine, recimo, su brončani predmeti, konkretno ono su tuceta ili tokice, kako bi neko to nazvao. To su dijelovi pojasne garniture, upravo kako su nosili Liburni u željeznom dobu, nekoliko stoljeća prije rimske okupacije. Znači, to su ono elementi koje bi mi danas nazvali narodne nošnje. Ovi narodi iz ove police gore nisu poznavali metal, znači oni su koristili se samo isključivo sirovinama od organskog materijala, kamena, drva, kosti, ono što su mogli naći u prirodi. Zato je to puno teže i puno je taj istraživanja su ta zapravo dosta specifična. Naravno, na riječkom području imamo tragova tih ranih kretanja ljudi, ali ne kao formirana nekakva naslonjena naselja. Ovo, recimo, lijevo je jedna glačana kamena sjekira Skantride. To je jedan par sjekira koji je slučajno 60. godina pronađen kod izgradnjenog nebodera iznad stadiona NK Rijeka. To je razdoblje srednjeg kamenog doba, odnosno razdoblje srednje faze mlađeg kamenog doba, negdje otprilike 600.000 prije Krista. Desno je jedna tipična retuširana vrh kremene strelice, pronađena na gradini Solin na Kostreni. To vam je onaj dio iznad Liktora Lenca, vrh brda, gdje je trim staza. Tamo se niz godina već obavljaju arheološka istraživanja, bit će i ovu jesen sada. I zapravo to je ono zanimljivo da mi na riječkom području imamo dva lokaliteta koja su gradinska, znači koja su visinska položaja, fortificirana, ali koji imaju svoje tragove, svoje prve početke još puno ranije u prošlosti u tim nekakvim predmetalnim razdobljima. Naravno, jako puno današnjih naselja svoje porijeklo i svoj položaj duguju prapovijesnim stanovnicima. Evo, ovo sam samo stavio primjer Dobrinja na otoku Krku. Prapovijesni dio Dobrinja je ovaj donji dio, znači ovaj donji dio grada, od Župne crkve Svetog Stjepana prema dolje, taj jedan jezik. Jako puno naselja kod nas potječe iz prapovijesnog doba, odnosno možemo reći da imaju već najmanje 3000 godina kontinuiranog života na jednom mjestu. Kad smo već na Krku, to je recimo Omišalj, to je grad Krk, to je dio Baške, Vrbnik ne. Zatim, recimo, na kopnu, to su redom Brseč, Plomin, Brseč, Mošćenice, Veprinac, Kastav, grad Grobnik, zatim kod nas ovdje prve pratovjesne nasobine nisu bile na području užem dijela grada Rijeke, nego po ovim brdima, upravo ispod kojih se sad nalazimo, tako da, recimo, najstariji ljudski tragovi na području Rijeke su na području Velog Vrha, odnosno Gradišća, iznad Pulca. Nažalost, taj položaj je potpuno devastiran i postoje samo skromni fragmenti keramičkog materijala, što je jedna tema za jednu drugu priču, ali koji također pripadaju razdoblju jednoj ranoj predpovijesti, odnosno trećem, drugom tisućljeću prije Krista. To je inače lokalitet na kojem su uopće na području Rijeke bila i prva arheološka istraživanja još davno u 19. stoljeću. Kada je istražen jedan dio toga velikog Gradišća koji je pripadao željeznom dobu, odnosno Liburnskom razdoblju, ali to su vrlo skromni predmeti koji danas više ne postoje, odnosno jednostavno su izgubljeni. Evo, recimo, ovo je jedan stari snimak Omišlja, gdje vidite, zapravo doživite ono što danas čovjek ne vidi jer je sve zeleno, sve zaraslo, promijenio se potpuno taj pogled na prostor. Vidite te, kako Omišljani zovu, vele steni, te klisure, i zanimljivo je kad hodate uz obalu mora obalnom šetnicom, da po svim tim padinama dolje do mora cure, ostaci padaju, slijevaju se dolje ulomci željezno-dobnosno liburnske keramike i naravno i antičkog materijala, jer Omišalj je živio uz rimski grad Fulfinum koji je izgrađen neposredno blizini uvali Sepenj, je žive cijelo vrijeme i na ovome brdu gore i naravno u kasnoj antici, vrijeme seobe naroda, opće nesigurnosti, se ljudi iz nizine ponovo vraćaju na vrh brda i ponovo osnivaju naselje. To je jedna priča koja postoji svugdje, to je priča sa Tarsatikom, Tarsatom, to je priča, recimo, ne znam, Bakar, Donji grad, Gornji grad i tako dalje i tako dalje.
Evo recimo, malo ću pokazati samo na brzinu, da vidite kako te gradine izgledaju. Snimci iz drona. Naravno, arheologija mrzi šumu i šikaru, nažalost, danas više nema poljoprivrede, ništa se ne kopa, ne sadi, nema koza, nema ovaca, sve je zaraslo kao i ovaj naš okoliš ovdje. I onda su nam tako zahvalni prostori na kojima još uvijek postoji stočarstvo, ovčarstvo, dok ih ne potpuno ne istrijebe čagljevi. I onda vidite sve, zapravo vidite sve te strukture, vidite te kamene goleme nasipe, ovo je Orlovica kod Stare Baške, ova jedna impozantna gradina, ovi su zidine, naravno one su razrušene u formi nasipa, ali su širine negdje između 10 i 15 metara. Ovo je recimo jedan drugi tip gradine, to se zove Mali Kaslir ili Kaslirić iznad Ponta, gdje vidite taj niz malih zaokruženih tvorevina, odnosno kružnih objekata, koji također pripadaju brončanom i željeznom dobu. Moram reći da 99% prapovijesnih staništa na našem području uopće nije istraživano. One spoznaje koje imamo su uglavnom ili slučajni nalazi, kada je neko nešto kopa pa je našao, ili imamo nekakve privatne sakupljače, privatne zbirke, ili je jednostavno materijal prepoznamo kada vidimo ga na licu mjesta hodajući po terenu. Evo recimo, ovo je Graca Vrbnik, to je isto jedan impozantni položaj koji je dijelom fortificiran. Zatim ovo je recimo vam poznato mjesto, ali iz drugog kuta, između Selca i Bribira. Kada idete iz Selca u Bribiru, u Vinodolsku dolinu, desno na vrhu brda vidite crkvicu Svetoga Jurija. Ta crkvica tamo vidite pod krovom, to je inače jedna od najstarijih sakralnih objekata u Vinodolu iz 12. na 13. stoljeće. I ona se nalazi, ona je zapravo zadnja faza života na ovoj jednoj fantastičnoj gradini koja ima ovaj veliki vanjski ophodni prsten, širine negdje između 8 i 12 metara. I imate ovaj unutarnji stari koridor i između su bile nastambe i kuće. Tako da to se sada dobro vidi jer je prije nekoliko godina bio tamo veliki požar, pa je izgorela vegetacija, tako da nam se odjednom pokazala ova sva vrlo lijepa i zanimljiva situacija. Inače, istraživanjem dijela tog fortifikacijskog sklopa ustanovilo se da je beden, vanjski dio zida, obnavljan i u kasnoj antici, negdje između 4. i 6. stoljeća, i to je zadnja faza života na tom mjestu. Inače, vinodolski svijet koji žive na tom prostoru kaže da je to ta crkva, konkretno da su je gradili Grci, i vrlo često ćete čuti za nekakav takav prapovijesni lokalitet da je to nekakva grčka kula ili grčka zidina ili grčki grad. To nema veze sa Grcima, antičkim Grcima, nego to je uspomena na zadnju fazu života ljudi koji su živjeli prije dolaska Slavena, odnosno Hrvata u ove krajeve, a to je bilo razdoblje Bizantskog carstva. To su bili zapravo ti Grci i oni su obitavali na ovome našemu području. Naravno, na terenu kada hodate, to vam izgleda ovako. Škrto, kamenjar, suhozidi koji su naravno recentni, suhozidi su naknadne obnove i različite intervencije u prostoru i to ovako može ići stotinama metara u krug, pa imate unutarnje prstene itd. itd. Evo recimo ovo, tu krivo piše zgradine, to je sa ortofoto sa zračnog avionskog snimka iz 60-ih godina. Inače, mi koristimo jako puno avionske snimke, katastarske snimke, katastarske podloge i toponomastičke oznake, odnosno nazive u terenu kod identifikacije lokaliteta. Recimo, takvih na Krku ima negdje 30-ak. Ovo je, recimo, nemate ovdje razmjer veličine, ovaj bijeli prsten s ovim zelenim dijelom koji je zarastao je opsega 980 metara, to znači gotovo kilometar je veličina te nasobine, zagradine u Drmunu Svilov kod Kornića, između Moraja i Kornića na otoku Krku, usred šume, širina zida, ima nekoliko sukcesivno građenih zidova od brončanog doba do kraja željeznog doba, koji su širine između 8 i 12 metara. Ovo je jedna vrlo lijepa gradina, izgleda dobro iz svih kuteva, nema vremena pa sam samo stavio jedan snimak. To je Velika Slir iznad polja Sus, između uvale Konobe i polja Sus, između Punta i Stare Baške. Na njoj se nekoliko puta istraživalo i kopalo, radio sam ja, radila je pokojna Radmila Matejčić u 60-im godinama, imamo mi materijala s te gradine u muzeju.
ona pripada brončanom dobu i kasnom brončanom dobu, odnosno onoj fazi, prvoj fazi formiranja liburskog etniciteta na našem području. To je moćni položaj, te zidine su impozantne. One naravno kod nas je taj kamen drugačiji nego recimo u Istri. U Istri imate velike klesane kamene blokove jer geologija tla je takva da omogućuje lomljenje kamena u velikim blokovima. Kod nas, na našem području je to sve sitni kamen i zato su te strukture često tako jako zmrvljene zbog toje tisućugodišnje naravno prošlosti, a morate uzeti u obzir da i bura i vremenski uvjeti također utječu na stanje tih zidina. Ove naravno međe parcele su iz srednjega vijeka i novije. To su granice posjeda. Inače, usput budi rečeno kako te gradine mi danas nazivamo. Gradine, Gradac, Gračišće, Grac, Graca, ali imate i još ove nazive kao što je ovaj ovdje iznad Punta na Krku. To su nazivi znači, koji nisu iz slavenskog jezičnog korpusa, nego su iz romanskog jezičnog korpusa, odnosno iz romanske ostavštine, veljotskog jezika ili starodalmatskog jezika, koji je naslijedio onaj latinski, vulgo-latinski ili pučki latinski govor koji se govorilo kod nas u doba antike i kasne antike. Naravno, to što to govori? To znači da kad su Slaveni došli u ove naše krajeve, da su te toponime čuli od živih govornika. I da je tu došlo do normalne interakcije, suživota ljudi, nije bilo nikakvog klanja ni naselja, nego su se normalno naselili jedni pored drugih i za pojedine nazive terena su preuzeli ta stara imena, tako da i ovaj Kaslir je naravno od latinskog Castellum i onda imate slične nazive recimo tipa u Istri Kaštelir, Kašćerga i tako dalje, sve te Košljun vam je isto potječe od toga Castellione, i tako dalje, znači sve su to nazivi iz latinskog govornog područja, imate ih puno sličnih na području Friulija, odnosno na području Veneta i Vulanije, ovdje neposrednoj blizini sjeverne Italije. Evo recimo ovdje se vidi dio toga bedema iznutra, znači kad se malo makne to kamenje, imate tu zidanu strukturu koja je još i dan danas visoka negdje do približno 2 metra. A desno je ovo recimo jedna rekonstruirana keramička posuda iz jednog groba, iz grobne gomile u neposrednom podnožju ovih gradina na obali mora u Puntu. Nalazi su kako se do njih došlo. Tako da je turistička zajednica 50. godina iza Drugog svjetskog rata popravljala obalni put, trebalo im je gotov kamen i onda su jednostavno jednu veliku grobnu humku promjera nekih 20 metara, to je bila gotova gomila, lijepo raznesli i potaracali lungomare sa tim kamenom, ali su ipak bili toliko mudri, iako nisu bili obrazovani i te predmete koji su našli u grobu, u sredini grobne humke, su dali na čuvanje i poklonili muzeju Franjevačkog samostana na Košljunu. Tako su i oni dan danas tamo prezentirani. Evo recimo još jedna slika sa tih gradina, da vidite kako to izgleda kad nema šume, kad nema šikare, kad je to ovako golo, ovaj kraj ljeta, sve je sprženo i zapravo to je, samo ne mogu dočarati taj miris toga prostora, kako to daje dojam na čovjeka. Evo recimo je malo Vinodola, ova je gradina Gračišće, između Drivenika i Jadranova. Ono dolje iza vam je Drivenik sa crkom Svetoga Duma i kaštelom frankopanskim. Drivenik je isto prapovijesna gradina. Znači, oni kontinuirano žive na istom mjestu, a prema moru, prema kanalu između Vinodola i otoka Krka, imate niz takvih prapovijesnih gradinskih fortifikacija koje su na vrlo surovim i nekad teško prohodnim mjestima, tako da jako malo ljudi uopće zna za postojanje ovoga Gračišća. Ovo je također jedna velika gradina, nažalost snimljeno je po jednom maglovitom vremenu, oblačnom, u rano proljeće. To je gradina Sopalj iznad Triblja, od lijevo dole je Tribaljsko jezero. Ona ima čitav niz terasa koje se vide kao ovi nekakvi polueliptični vijenci. Zapravo to su terase na kojima su bile kuće. To je vrlo veliki lokalitet koji naravno gore ima u gornjem dijelu vide se tragovi zidova raznih objekata koji pripadaju i kasnim povijesnim razdobljima, ali o kojima zapravo ne znamo praktički ništa jer na tom položaju nije nikada se ništa nije istraživalo, osim što sam ja
skupio nekoliko krhotina po površini i našao recimo jednu malu sjekericu gore, tako da eto recimo onda kad hodate po terenu onda naiđete, ovo lijevo je jedna mala grobna raka koja je na mjestu pratovjesne jedne gomile koja ima svoje ime. Nekad te gomile su toliko markeri važni u prostoru da ljudi njima daju ime. Tako se ovaj humak zove Stolnić, on je na prijelazu Istri Kvenice ispod Kotorskog brijega prema Vinodolu. To je jedno mjesto koje je uvijek u narodu budilo određenu jezu, strahopoštovanje. Naime, nekad u doba prije struje i prije ali modernih komunikacijskih tehnologija, žene koje su iz Vinodola se vraćale iz Crikvenice i nosile ono što su zaradile prodajom voća i povrća na crikveničkoj tržnici, su nastojale proći i ovim mjestom kao i malo niže dolje preko mjesta jednog groblja za dana. Znači nikako da ih ne ulovi noć jer se tu nešto čudno događa. I doista na tom mjestu nikad nije bilo jasno zašto se to tako priča. I onda je jedne godine HEP, Hrvatska elektroprivreda, napravila dalekovod upravo nasred te grobne gomile. Uzeli su bager, poteracali su grobnu humku i postavili dalekovod. Ja kad sam došao gore, zapravo sam samo mogao par kamenčića maknuti i ustanoviti grobnu raku i nisu uopće ušli u nju, samo su je pod zalo zatrpali i izvukao sam materijal, predmete iz tog groba koji su danas nalaze kod nas izloženi u muzeju, a pripadaju razdoblju prve faze libumske kulture, odnosno 10. na 9. stoljeće prije Krista, to vam sad neću pokazivati. Evo samo usput, malo dalje, u Vinodolskoj dolini jedan brežulja koji se zove Humac, to je isto jedna pratovjesna gradina, ispod Humca jedan čovjek je kopajuć vrt našao i ovu lijepu karičicu, odnosno to nisu naušnice, to je od bronce, sa jednim zrnom staklene paste, jednim jantarnim zrnom. To je neko razdoblje, 5. i 4. stoljeće prije Krista. To su karičice koje su se nosile na platnenoj traci oko glave, oko kose. Znači nije rečina, nego se baš nosilo kao ukras oko glave, kao dio ženskog nakita. Ops. Evo recimo, tu smo blizu Kastva. Kastav je grad koji živi na istom mjestu 3000 godina najmanje. Najstariji nalazi keramike zapravo potječu negdje iz 12. stoljeća prije Krista i to je ona zona početka šume iza Crekvine. Znači kad iz Crekvine izađete u šumu, idete u šetnju, pa lijevo onaj vrh brda, gore je jedna vodosprema. Kad se ta vodosprema gradila, onda su se našli komadi žara, urni, koji pripadaju tom razdoblju. Ovaj mač je jedan od jedina dva mača brončana koja su nađena na našem području. Jedan potječe iz Grižana, nalazi se u Arheološkom muzeju u Zagrebu i ovaj ovdje isto se nalazi u Arheološkom muzeju u Zagrebu jer su to predmeti koji su nađeni davno. Konkretno, mač iz Kastva je nađen kao prilog u muškom grobu, u skelet pokojnika u Raki koja je otkrivena slučajno kopanjem temelja za dogradnju Delavske škole u Kastvu. To vam je na Trgu Lokvina, znači gdje je sad hotel Kukurik, parkirate auto i zagazite na mjesto gdje je bio taj ugledni pokojnik. I to je vrlo važan nalaz jer pripada upravo razdoblju formiranja libunskog etniciteta. Znači, ti stariji brončanodobni narodi kojima ne znamo ime, oni su se zapravo pomiješali između 12. i 10. stoljeća prije Krista sa došljacima, sa novim stanovništvom koje dolazi iz kontinentalnog zaleđa iz zapadne Panonije i istočnih Alpa. Tim miješanjem tih kultura se zapravo stvaraju ti posebni narodi, narodne skupine koje sam prije spomenuo, znači od gore Veneta, Histra, Liburna, Japoda, Dermata, Desitijata, Daursa, Autarijata i svih mogućih Ilira, ilirskih skupina koje imamo dalje dolje do Albanije i onda dalje gore Breuka i tako dalje do Save. I to je taj prostor. Specifičnosti kod tog miješanja, kod te interakcije različitih kultura, znači tamo gdje je bio jedan osnovni substrat jači, brončanodobni, a manje izražen taj novi kolonizacijski val, onda se stvorila jedna drugačija kultura. Ono što treba reći kad govorimo o Ilirima
oni se međusobno praktički nisu razumjeli. To znači da Liburni, iako mi ne znamo liburski jezik ni gramatiku kao ni Histra ni drugih, ali imamo puno natpisa iz kasnih vremena iz Rimskog carstva, gdje se točno vide koja su liburska božanstva ili recimo japonska i tako dalje, vidimo da su različita imena, da to nisu ista imena. Drugo, božanstva koje oni časte nisu ista kod Delmata i kod Liburna. Prema tome to govorimo. To nam govori da oni međusobno su bili itekako različiti. I nije postojala nikakva konzistencija između njih i oni su zapravo radili jedan drugome na štetu. Tako da je i Rim na taj način zapravo je lako osvojio taj kraj. To je ona poznata politika divide et impera, ne? Tako da je to funkcioniralo. Evo recimo imate slučajnih nalaza. Ovo je recimo jedan vrh brončanog koplja koji je nađen miniranjem ceste uz kamnolom pod Badani kod Crikvenice. Nađeno je 10 kopalja. Jedino koje je sačuvano do koje sam uspio nakon toliko godina doći i sad je u muzeju je ovaj primjerak. Ostalih 9 su razgrabili radnici i ponijeli kući. Radnici nisu bili iz naših krajeva, nego su bili negdje iz Bosne, iz Dalmacije i to se raznijelo. Tako da, eto, naime, ono što treba reći, možda šta je ostava. Ostava je depo, mjesto gdje netko nešto sakrije, neko vrijedno blago. Blago ne mora biti zlato, blago je nešto što je nekome vrijednost ili sirovina iz koje se može napraviti neka nova vrijednost. Bronca je danas skupa, onda je bila daleko skuplja i ona se jako čuvala. Ako je bila neka frka, neki nemiri, neke nesretne okolnosti, onda su ljudi sakrivali, zakapali takve stvari. Ako mi danas to nađemo, to znači da taj čovjek koji to zakopao se više nikad nije vratio na mjesto na koje je to blago sakrio. Evo, posljednjih godina ovo lijevo je rukohvat jednog brončanog mača koji je davno prelomljen i pretvoren u mali bodež koji je opet isto tako istupljen. To je dio jedne ostave iz kraja brončanog doba, iz Moravičkih sela kod Brod Moravica u Gorskom Kotaru, a ovo desno je na stolu u muzeju dio ostave otkrivene 2018. godine, znači prije 3 godine, kod Klane, konkretno Malinica je područje iznad Dipa Klana, prema Gumancu, lijevo kad se ide gore u šumu. Zahvaljujući, nekad uvijek smo ljuti na detektoraše, na ove koji sakupljaju predmete detektorima metala, međutim u ovom slučaju gospodin koji je to našao, zapravo on skuplja militariju, to je ovo što je ovdje, imamo prepuno toga na ovom našem drnovskom području i Velom Vrhu, a to je baština Drugog svjetskog rata. Znači ljudi skupljaju municiju, ostatke Njemaca, Talijana, vojske i tako dalje, i onda je našao čudne stvari, i onda se prestrašio, šta je ovo, i onda vidite tu ima hrpa polomljenih sjekira, to su sve ulomci ingota, odnosno sirovine za ljevanje. To je ostava jednog putujućeg ljevača koja je težine 20 kg. To je velika vrijednost i sada nam je veliki posao da sve to skupa inventiramo, klasificiramo i onda obradimo i objavimo. Tako da to je jedan od novih nalaza i to je jedna od najvećih ostava bronce uopće na našem području koja je ikada pronađena. Evo samo opet jedan primjer da kako te gradine izgledaju tamo gdje je zeleno. Ovo je konkretno kod Lizera na Krku, jedna gradina, to isto je jako, jako veliko područje. Točno se vide ti prsteni suhozidni kako su građani. Materijalna kultura Liburna na našem području je naravno vrlo zanimljiva i ona je srodna onim nalazima iz područja matičnog dijela Liburnske nekakve kulture, to je područje Ravnih Kotara. Najveći centri Liburna su naravno Zadar, Nin, Skradin i Nadin, a ovaj naš dio je tu više manje u interakciji sa susjedima u zaleđu, tako da naš materijal ovdje ima određene posebnosti u odnosu na one nalaze dolje u sjevernoj Dalmaciji. Ovo je jedna tipična liburnska lučna fibula. To je spona za spajanje plašta odjeće na ramenu. Ona je jako velika, ona je preko 20 cm promjera. To je vrlo čvrsta, to je bronca. Ona ima ukrašen luk geometrijskim ornamentima i veličina i snaga fibule upućuju na to da je bio kroz nju provučen debeli, teški onaj ovči, od ovčje vune kaban, što bi mi danas rekli na pastirska roba na Krku ili na Cresu ili Lošinju. Znači jedna teška, zimska, gruba odjeća.
Ovo je recimo jedna tipična lebronska spiralna očalasta fibula, isto bronca. Ovaj, to je iz nekropole Gromačica na Loparu, na otoku Rabu. Ovo vam je opet jedan primjer kako taj gradine zvede. Ova ima ta dva polukružna prstena zida. To vam je poznato mjesto, gradina Crni vrh između Prapetnjaka i Bakarskog zaljeva. Inače, Bakarski zaljev je okružen sa četiri gradine. Jedna je Sopalj prema Kostreni, druga je sam grad Bakar, gornji grad Bakar je prapovijesni. Zatim je ovdje Crni vrh, odnosno gradina, kako se zapravo pretornjarci zovu, i četvrti je položaj gradac Bakarac. Neposredno iznad centra Bakarca jedan mali brežuljak koji onako izgleda neugledno, je zapravo prepun prapovijesne keramike. Naravno, korištenjem različitih snimaka, satelita, katastara se vidi svašta. Ovo je recimo Orlac kod Buzdohne na Grobniku. Ovo su neke konstrukcije o kojima sam nedavno pisao, vrlo zanimljive, jer ne znamo zapravo što predstavljaju, ali apsolutno ne odgovaraju katastarskim česticama. Znači, od kad postoji katastar iz 19. stoljeća, ovi zidovi nemaju veze sa nikakvim parcelama, međama ili vlasničkim odnosima, oni su stariji. Ovi su dugi ovdje negdje oko 400 metara, imate tu ovaj donji dio zida koji se spušta prema Riječini i onda ovaj gornji dio koji se tamo račva, obelazi Randolac, i onda gore imate dvije velike humke. To se zove za stražu, odnosno turnić, a odmah sjeverno gore iznad vam je Poljana Grobišće, koja je glavna nekropola prapovijesna i ranoantička grada Grobnika, odnosno gradine Grobničke, koja se nalazi gdje je upravo na mjestu Grobničkoga staroga grada na vrhu brda. Naravno, predmeti se nalaze i cijeli, ponekad ovo je konkretno jedna žara iz 9. stoljeća sa gradine Kostrilj u Vrbniku, kojega lijepo vidite kad odete u konobu Nadu u Vrbnik i onda pogledate preko mora, dolje je uvala sa barkama. Brdo sa suprotne strane ima moćne suhozidne nasipe, unutra su masline, to je gradina Kostrilj. Vrbnik, interesantno, nije prapovijesno naselje, on je utemeljen tek početkom srednjega vijeka, prapovijesno naselje je s druge strane uvale. I onda recimo imate na situacije da ajde pomalo se neke stvari obilježavaju, ovo je konkretno dio goleme kamene gomile Vela Gromača iznad sela Kras na otoku Krku, gdje imate tu legendu o tome iz kojeg je to vremena i kako je to nastalo. Naravno, obilaskom terena, ovo je konkretno dio otoka Raba, imate te gornje humke, na nekim mjestima ih imate po 30-40, znači cijeli teren vam je sav u malim gomilicama. Svaka ta gomilica je jedan i više grobova tih pratovjesnih ljudi. Naravno, nekad se grobne humke koriste i koristile su se za razne svrhe. Najviše ih je stadalo u drobilicama kamenja, a ova recimo zanimljiva mi je, ima ih takvih više na području Grobinštine, oko Bakra i dalje kroz Vinodol, da je te hrpe kamenja su preslagivane i korištene kao prsobrani, odnosno grubobrani u prvom i u drugom svjetskom ratu. Evo, ovo je jedna tipična morska gradina, odnosno gradina koja se nalazi u samom more, to je Kaštelina Lopar. Vidite tamo taj trak toga bedema koji pregrađuje taj poluotok i tamo se vidi arheološka sonda, ona rupa četvrtasta, to je probno istraživanje od prošle godine i ove godine će se tamo kopati i pronađeni su ne samo tragovi metala, keramike, nego ono što je vrlo važno i grčko-helenističke keramike koje upućuje na intenzivne pomorske veze, tada već Liburna, koji su intenzivno komunicirali sa čitavim Mediteranom. Evo, recimo, to je taj položaj. Ovo je slikano sa jedne gradine, opet, a ta Kaštelina je onaj zadnji dio tamo, onaj zadnji rt koji se nalazi s druge strane ovog velikog zatona, velikog zaljeva, to je poznata Loparska rajska plaža, tamo iza je plaža Livačina. Ovaj otočić na sredini, recimo, na njemu je čitava jedna utvrda iz 5. odnosno 6. stoljeća sa crkvom, a ono tamo iza bijelo, prije Velebite, naravno, svima poznati Goli otok. Naravno, ti priobalni lokaliteti izgledaju fantastično. Ovaj pogled, ovo je Kampotska vala i ovo je sa jedne predpovijesne osmatračnice pogled na ovaj rt ovdje izduženi. To je gradina Kampotska Kaštelina,
koja je dužine nekih 400 metara i jedan od najvećih prapovijesnih lokaliteta na otoku Rabu, kojih ima 13. Isti tip lokaliteta je grad Rab, koji isto također živi nekoliko tisuća godina u kontinuitetu, to je antička Arba, koja zapravo nije antički naziv, nego je predantički, i polovica ovoga današnjega grada, srednjovjekovnog Raba, ova prednji dio toga, te polovice toga samoga Rupa je bio zapravo prapovijesno naselje, koje se onda kasnije antici širilo i u srednjem vijeku do samoga kraja same glavice, samoga punta. Nije sve samo goli kamenjar, ovo je Porta Pisana Krk, iskopavanja koje ste radili prije 10 godina. Ovdje sam stavio namjerno ljude da vidite visinu sloja. Ovo je naime, ovo gore gdje Dario stoji, ovaj kolega u crvenoj jaketi, on stoji na tragu temelja srednjovjekovnih krčkih zidina. Znači tu je gotovo, tu zida više ispod dalje nema, kako se vidi da je kopano, i ispod imate preko 4 metra debeli sloj čiste zemlje. Nigdje kamena nema, to je sve, vidite, taj sloj izgleda kao torta, znači horizontalno taloženje, sukcesivno taloženje otpada. To je ono što je raj za arheologiju, to je deponij. Deponiji su nešto fantastično. Kad nađete takav deponij, onda imate stvarno fenomenalnu priču. Intenzivni život u gradu Krku je bio takav da ovaj 4 metra sloj je nastao u svega 300 do 350 godina. To znači, vrh toga sloja je početak rimskog razdoblja, početak nove ere, a tamo gdje Mirna stoji u dnu, je razdoblje negdje kraj 3. stoljeća prije Krista. To znamo po materijalu, po uvoznoj keramici iz Južne Italije, Male Azije itd. Znači tu smo u predrimskom horizontu, ali također isto imamo puno amfora i svega, to su one amfore, one najvrijednije, one rane itd. Znači ima iznenađenja gdje očekujete će biti kamen i ništa, onda odjednom letite na takav džep. Naravno, taj sloj ide dalje, nema stijene, ali nismo mogli kopati iz razloga velike opasnosti po život, jer naime, čelo se dogodi da se nešto i ruši, svi bi bili poginuli, tako da je to zatrpano i čeka se dalje sudbina, morat će se sanirati statički taj cijeli dio zidina i bojim se da više dalje nikad se neće na ovom mjestu dalje kopati. Naravno, nakit, predmeti od bronca i tako dalje, to je jedna posebna priča, ovo su tipične libumske fibule, takozvane čertoze, protočertoze i tako dalje, narukvice, različiti tipovi nakita, sve je to od bronce, nema tu baš previše nekih plemenitih metala. Ono što je važno, da se u materijalu lokalne keramike nalazi stalno i taj uvoz, taj import koji govori da je naš prostor, ovo su recimo dvije posude iz nekropole Mišinci u Kastvu, to vam je ono gdje je Šporova jama, pa preko puta s druge strane onaj dolac koji ide ispod Crekvine, tamo su tri dolca i svaki je zapravo groblje. Prvi dolac su Mišinci, koje je groblje koje je iz razdoblja negdje 605. do 3. stoljeća prije Krista, nažalost totalno prekopano već ranije, jer to su poljoprivredni prostori koji su bili jako eksploatirani, tako da su ti grobovi bili zapravo u užasno lošem stanju i materijal iznimno fragmentiran. Ali komadi ovoga skifosa ili ove vaze koji su danas izloženi u muzeju pripadaju tom importu iz Južne Italije, odnosno iz tog grčko-helenskog svijeta. Evo, to je isto to, samo ovo nije kod nas. Ovo je spila nakovana Pelješac. Samo to da vam pokažem, u jednoj pećini, znači nalazi koji su na otvorenom, su stradaju od atmosferilija, od mraza, od kiše, od erozije, nalazi i špilja izgledaju puno bolje. To je ista ta keramika, uvoz iz grčkog svijeta, Južne Italije, Sicilije, odnosno grčkih otoka, istočnog Mediterana, u spilji. Zašto su svi predmeti polomljeni? Zato što je unutra bilo kultno svetište, bio je hram u špilji u kojem se ložila se vatra i prinosile se žrtve, libacije, ljevanice, i onda bi, kada bi, pretpostavljam, dio popili, a dio prolili, vino, govorimo o vinu, to su sve garniture za piće, za vino, onda bi te čaše bacili u taj jedan stalaktit koji je bio nasred te pećinske dvorane. Stalaktit je naravno u formi falusa
i na taj način bi taj obred bio završen. Možda onaj grčki običaj bacanja pijata u zid ima neke veze s tim. I na kraju, možda ono što ljudi kod nas ne znaju, a najmanje znaju, nažalost, turistički djelatnici, mi imamo neke predmete koji u svjetskoj arheološkoj literaturi imaju ime, znači to je tip predmeta koji postoji, prvo pronađen kod nas na našem području i onda nosi tip po nekom našem mjestu. Ovo je konkretno srebrna fibula, velika, tako velika, iz ostave u Baški, iskopana naravno davno, prije Prvog svjetskog rata, nalazi se u Bečkom kunsthistorischen muzeju, to je sve srebro. Taj tip fibule se u svjetskoj literaturi naziva fibula tipa Baška, to je dio znači, te nošnje, i vidite te ukrase na njoj, ovo su jantarne perle i ove privjesci, glavice, to je sve od iskucavanoga srebra. Utjecaj tog materijala, to, znači tu već dolazimo do finije obrade, pripada tom grčko-helenskom svijetu i zapravo s time na neki način ta librunska prapovijesna samosvojnost postupno nestaje, oni se jednostavno u vrijeme Rima romaniziraju i utapaju u taj rimski, odnosno antički klasični svijet. Ovo je jedna tako brončana fibula, kakvih ima jako puno na našem području, ona se zove tip kastav. I to je tako u cijeloj svjetskoj literaturi, znači oni koji uče u Americi ili ne znam gdje u Engleskoj arheologiju, moraju to znati. Evo, i to je to. Znači, na kraju balade, amfore, vino, kultura dolazi sa juga, jugoistoka. Ove amfore su helenistički tip, vrlo kvalitetnih amfora koje su rane, 3. 2. stoljeće prije Krista i zapravo simboliziraju konačnu romanizaciju i na neki način utapanje ovih naših prapovijesnih starosjedilaca u svijet visoke civilizacije, pismene civilizacije i kulture kao što je bila antička civilizacija. Evo, hvala vam, ne znam, sam bio predug, evo, hvala vam.